Deveti dan molitve. Danas je posljednji dan molitve za duše u čistilištu. Ako ste pažljivo molili i čitali razmatranja, vjerujem da ste kao i ja shvatili svu bol i patnju kroz koju prolaze i da smo ujedno postali svjesni koliko je bitno da molimo za njih, jer jedino mi možemo pomoći. Molit ću Božju milost za sve njih u patnji. Pozivam nas da s ovim posljednjim danom ne završimo svoje sjećanja na njih. Spomenimo ih se često u svojim molitvama. I ako smo u mogućnosti, barem ponekad dajmo moliti svetu misu za njih. U jednom pisanom članku sam pronašla barem 5 razloga zašto to činiti. Prvo, njihova bol je stvarna. Drugo, oni su naša obitelj. Treće, i vi možete završiti tamo. Četvrto, ova molitva će vam donijeti radost. Peto, a nije toliko teško. Ljubimo ih kao što Gospodin ljubi nas. Budimo im na pomoći za njihov put u vječnost. Molitva. Neka po cijelom svijetu bude ljubljeno presveto srce Isusovo od sada do vijeka. Naša draga Gospod presvetog srca Isusova moli za nas. Čin vjere. Moj Bože, vjerujem u Tebe jer si Ti istina i vjerujem u Tvoju istinu koju si očitovao svojoj svetoj crkvi. Čin nade. Moj Bože, vjerujem u Tebe jer ispunjavaš svoje obećanja. Čin ljubavi. Moj Bože, ja Te ljubim od sveg srca iznad svega. Radi Tebe ljubim svoje bližnje kao sebe samoga. Razmatranje. Naša devetnica bliži se kraju. Jesmo li shvatili milosti i utjehe koje nas pomoću molitve povezuju sa siromašnim dušama? Ili su potrebni još drugi razlozi kako bi se u nama raspirio žar ljubavi prema bližnjima? Razmislimo o tome da ništa više ne veliča Svevišnjeg, ne slavi njegovo ime, ne raduje njegovo srce, ništa bolje ne potvrđuje njegovu volju dostojnog klanjanja nego oslobođenje siromašnih duša. Otvoriti nebo siromašnim dušama znači iskazati Bogu, svom Ocu, veliku radost da primi svoju djecu u svoje veličanstvo i da ih okruni. Križ našeg otkupitelja još sjajnije blista s Gospodinove patnje dobijaju još jednu pobjedu. Neka drago srce Isusovo mora biti naše zauzimanje za siromašne duše. Da on je otkupio svojim krvlju kod svake svete misne žrtve koju je ostavio svojoj crkvi. Isus nas iznova okuplja i otkupljuje. Stoga u euharistijskom slavlju također posve osobito spominju siromašne duše. Naša draga Gospod presvetog srca Isusova, kraljica je čistilišta. Ona u čistilištu posjećuje izabrane duše, određene da jednom okruži njezino prestolje. I svaki put se pobjednički vraća s nekoliko siromašnih duša u nebo. Možemo dakle biti sigurni da razveseljujemo našu dobru majku svaki put kad prinosimo za oslobođenje siromašnih duša. Sveti Josip, zaštitnik sretne smrti, rado iznosi naše molitve onomu koga se udostojao zvati na svojim sinovima. On će nam zasigurno uzvratiti zahvalnošću za ono što činimo za oslobođenje siromašnih duša. Kad se otvori nebo i kad se jedna duša otpuštena iz čistilišta prima u mnoštvo svetih, radost je beskonačna. Anđeo čuvar i zaštitnik imena
radosno dočekuje dušu. Tada vlada velika radost u nebo. Sveci znaju ko je toj duši pomogao i njihova nam je zahvalnost osigurana. Kako su siromašne duše zahvalne svojim dobročiniteljima, već smo govorili. Oni nas ne zaboravljaju. Pune pažljivosti brinu se za naše potrebe i bdiju nad nama poput naših anđela čuvara. To je dragocjeno pouzdanje u teškoćama, bolima i opasnostima, a jednom u našoj smrtnoj tjeskobi iskazat će nam utjehu i podršku. Na posljednjem sudu oni su naši zagovornici i kad bi dospjeli u čistilište, posjećivat će nas i tješiti dok se zajedno s njima ne sjedinimo u sjaju vječne slave. Odluka. Svoj novac iskoristite tako što ćete povećati milodar da si pred Bogom zajamčite zagovor duša u čistilištu poslije vaše smrti. Novac ne možete uzeti sa sobom u drugi život, ali dobra djela svakako. Vaši nebeski prijatelji pratit će vas u nebesku domovinu. Blago onima koji umiru u Gospodinu. Neću propustiti ni jednu priliku da pomognem siromašnim dušama. Molitva. Gospodine, molimo te neka naš ponizni vapaj bude na korist tvojim slugama i službenicama. Oslobodi ih svih grijeha i učini ih sudionicima tvoga otkupljenja. Ti koji živiš, de profundis, molitva iz dubine. Iz dubine, Gospodine, vapijem tebi. Gospodine, čuj glas moj. Neka pazi uho tvoje na glas mog vapaja. Ako se Gospodina grijeha budeš spominjao, Gospodine, tko će opstati? Ali u tebi je prašanje da bi te se bojali. U Jahvu ja se uzdam. Duša moja čeka Gospodina, više no zoru straža noćna. Nek Izrael čeka Jahvu, jer je u Jahve milosrđe i obilno je u njega otkupljenje. On će otkupiti Izraela od svih grijeha njegovih. Molitva za pokojne vjernike. Bože, stvoritelju i otkupitelju ljudi, otpusti svojim pokojnim slugama i službenicama njihove grijehe, da oni našom prošnjom postignu onu blagonaklonost kojom su se uvijek nadali. Ti koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Pokoj vječni darujem, Gospodine, i svjetlost vječna svjetala im. Počivali u miru Božjem. Amen.